Komentarišući izjave Jensa Stoltenberga, zamjenik ministra spoljnih poslova Rusije Sergej Rjabkov je odlučno izjavio da se Ukrajina nikada neće pridružiti Severnoatlantskoj alijansi, jer je uslov za njen ulazak u vojni blok pobjeda u sukobu sa Ruskom federacijom, što se neće dogoditi, prenosi Sputnik. Znači, to se nikada neće desiti i nadam se da Stoltenberg to shvata, istakao je Rjabkov. On zna bolje od mene kako je pripremljena ozloglašena odluka iz 2008. kada su lideri NATO-a na najvišem nivou napisali da će Ukrajina postati članica NATO-a. To je u značajnoj meri bio okidač cele ove krize koju vidimo danas. Ako je NATO spreman da i dalje radi na isti način, da ništa nisu naučili iz istorije, onda će im se sve to vratiti kao bumerang, naglasio je Rjabkov. Povodom istog pitanja u nezavidnoj poziciji našao se nedavno i osnivač i izvršni predsjednik Svjetskog ekonomskog foruma Klaus Schwab, koji je zapravo mislio da razgovara sa bivšim visokim francuskim funkcionerom Jacques Matlijem. Schwab je priznao da Ukrajina neće biti primljena ni u Evropsku uniju ni u NATO, inače iz razgovora koji su ruski prankeri Vovani i Lexus upecali u svoju mrežu, predsjednik Svjetskog ekonomskog foruma nema visoko mišljenje o ukrajinskom predsjedniku, već smatra da je potrebno vući ga za nos uz obećanje da će Ukrajina postati članica Evropske unije i NATO-a. Evropa igra važnu ulogu svojim utjecajem na Zelenskog i njega treba iskoristiti i govoriti mu da će dobiti sve što želi samo ako podrži naše demokratske principe, objasnio je Schwab, prenosi RT Balkan.